Hvala Sinovije. Poštovani svečani skupe, dragi domaćini i cijenjeni gosti, sve vas na ovoj svečanoj sjednici Gradskog vijeća pozdravljam u ime našeg Kraljevačkog samostana i župe, te gospina svetišta na Širokome Brijegu. Mnoge su odrednice naših života, a jedna od njih je da mi ljudi svoju osobu identificiramo s mjestom svoga boravka, prebivališta. Zato i ne treba čuditi da ljubav prema mjestu življenja postaje jednaka onoj ljubavi kao prema životu. I u toj ljubavi sve što smo spremni poduzeti u obranu svoga života, isto smo spremni poduzeti spram mjesta svoga življenja. Zato s ponosom danas ovdje govorim da je Široki Brijeg dom, moj dom, već 9. godinu. Te tako postao u mome životu mjesto gdje najduže živim bez ikakva prekida. A nasuprot onih koji imaju mnogo duži staž, neusporediva je ljubav i radost i žar u odnosu na svaki napredak koji se događa u našem mjestu. Mjesto čine ljudi, grad iz toga, možemo reći, personifikacija svih njegovih žitelja, a čovjek u tri pojavnosti je u njemu prisutan, u svome tijelu, svojim duhom i svojom dušom. Stoga nas veseli sigurno svaki napredak, materijalni napredak, kao što čini i tjelesni napredak čovjeka. A još više nas uzdiže duhovno svaki napredak, možemo reći, u kulturi i sportu. U tom duhu želim pohvaliti i potaknuti sve one koji već čine i koji mnogo čine na području kulture i sporta za naš grad, a posebno za našu mladost. Obitelj i mladost je naša prva briga. A onda kroz religiju mi zadovoljavamo potrebe svoje duše, i onda crkva ima odgovornost, a ovdje svjedočim da činimo kako znamo, najbolje kako znamo i kako možemo. U svemu sigurno možemo biti nedostatni, kao što možda i kao što sigurno jesam u svom govoru, ali ne smijemo odustati od ove tri sastavnice da čovjek jest jedinstvo i tijela i duha i duše. To ne smijemo dopustiti da bude zanemareno. Sjećamo se, pamtimo i u životu obilježavamo mnogo toga. Srce nosi sjećanje, razum, pamet, pamti, pamet, a to se naziva pameću, a obljetnice nas obvezuju. Stoga želim ovdje s ponosom i radošću i čitavoj Hercegovini, domovini i svijetu, evo posebno našem gradu, najaviti visoke obljetnice koje ćemo imati u Širokom Brijegu sljedeće godine, to je 180. obljetnica dolaska fratara u Hercegovinu, 160. obljetnica gospina kipa u našoj crkvi, te 100. obljetnica izgradnje zgrade, gimnazija je nastala prije, dakle, 100. obljetnica izgradne zgrade Franjevačke klasične gimnazije na Širokome Brijegu. Moja radost je velika i svaki dan sve veća i želim da ovo mjesto bude dobro našim obiteljima i našoj mladosti. Vama, cijenjeni gradonačelniče, predsjedniče gradskog vijeća i svim vašim suradnicima i svim širokobriježanima čestitam dan grada. Neka živi i raste i napravi naš grad po zaštom širokobriješke gospe na nebo uznesene. Bog vas blagoslovio.